Danas smo došli u Dubaj. Trenutno se nalazimo u hotelu. Htjeli smo iz Zagreba za Dohu i onda iz Dohe u Dubaj. U svakom slučaju došli smo malo na odmor nakon ispitnih rokova i nakon kolokvija. Trenutno se nalazimo na Palmi, umjetnom otoku, i ovdje je Palm Atlantis hotel. Prvi je izgrađen u Bahamima, a ovaj drugi je u Dubaju, i tu se nalazi gore najskuplji apartman na cijelom otoku. Trenutno se nalazimo pored Burj Al Araba, 7 zvjezdica hotel koji zapravo ima 5 zvjezdica. On je najprepoznatljiviji znak Dubaja, izgrađen je 1999. godine. Ono što je još zanimljivo je da je svaki apartman, tu zapravo apartman nisu samo sobe, da su tematski uređene. Najmanja ima 120 kvadrata, najveća ima 700 i nešto. Također ono što je još bitno je da gore postoji jedan restoran, ne znam da li se može vidjeti. Uglavnom ovaj tamo restoran gore na vrhu s panorama pogledom. Zbog njega zapravo nikad ne vidite sliku Burj Al Araba sa strane mora, nego uvijek ovako. Zato što kako je taj restoran gore na vrhu i pomalo izmiče van iz linije, onda izgleda kao da imamo križ ako gledamo s mora, što naravno nije dopustivo u arapskim zemljama. Tako da je jedna mala zanimljivost. Trenutno se nalazimo na prostoru gdje su palače i gdje žive šejkovi. Ovo iza mene su te dvije palače. Ovo tu je zlato. Ovdje je kao i zlato jako jeftino, tako da ga možete kupiti na ovim sukovima. Sada ćemo otići na Spice suk i vidjeti kako to izgleda. Nismo došli sa namjerom da kupujemo zlatom, nego ćemo uvijek raditi kupiti začine. Trenutno se nalazimo u Burj Khalifi dolje na dnu. Upravo smo prošli ovaj security i idemo gore. Penjemo se liftom, naravno, ne pješke. Kao što već znate, to je najviša zgrada na svijetu. I evo nas gore, zgrada se stvarno ljulja i to se baš osjeti. Mi, kao što vidite, nismo skroz na vrhu jer ima još gore. Sam inače jako poznata po svoju strahu od visine, tako da idemo to prebroditi. I ovo tu je zapravo lobby našeg hotela.
Ovo tu je božićno drvce. Sad mi je zanimljivo, sviđa mi se grad kao grad, jako puno mi se sviđaju zgrade. Svaka je drugčija, arhitektonski su stvarno čuda. Pogotovo s obzirom na to u kojem su vremenu izgrađene i kako izgledaju. I sad idemo u taksi do Marine, vidjeti kako to izgleda. Došli smo u Abu Dhabi i nalazimo se u trećoj najvećoj džami na svijetu, najvećoj mramornoj džami na svijetu. Uglavnom morali smo se zamotati, ovo je moj auto. Tako da uživat ćemo u puno mramora. I evo trenutno se nalazimo u Abu Dhabiju. Ovo tu je pogled, ovo tu je nova palača u kojoj živi šejk, kojeg inače nisu vidjeli već 10 godina uopće, znači kao Kastra. I ovaj tu najviši toranj vam je novi toranj njihove naftne industrije. Pored malo je bivši stari toranj naftne industrije, tako da možete vidjeti kako su napredovali. Uglavnom Abu Dhabi je više kao rezidencijalni, za razliku od Dubaija koji je više kao urbani, cool, za mlađe i to. Sad smo bili u Muzeju moderne umjetnosti, vidjeti zapravo kako će izgledati cijeli jedan novi projekt u Abu Dhabiju koji se gradi i koji će biti gotov tek za Expo, ako ne i poslije. To je zapravo sve jedan veliki umjetni otok na kojem će biti 9 hotela, muzej od Zahe Hadid, Guggenheim, Louvre, čudesa u prijevodu. Tako da definitivno se vraćam to vidjeti. Trenutno se nalazimo u Dubai Marini, danas je petak i danas ćemo otići na plažu koja se također nalazi tu iza Dubai Marini. Ovo tu je zapravo europski dio Dubaija gdje živi većina stanovnika koji su ovdje zbog posla ili nečeg drugog. Meni se ovaj dio osobno najviše sviđa zbog svih ovih nekih zgrada. Ima puno restorančića i kafića, tako da proći ćemo okolo, malo pogledati šta sve ima i onda ćemo se zaputiti na plažu.
Bulgariju. Došli smo sa vožnjom autom koja je bila bolesna, to smo bolesno 16 km, čak nismo sjedili izvan. I bilo je stvarno genijalno, čovjek vozi najbolje ikad. Niko se nismo vraćao, hvala Bogu, ali stvarno to treba ponoviti i to. Se nalazimo na Niki Beach plaži, jedna od najpoznatijih plaža na svijetu koja ima u svim velikim gradovima, pa tako i u Dubaju. U svakom slučaju moja topla preporuka je da se dođe ovdje jer je plaža genijalna.